Hrvatska će iduće godine biti domaćine svjetskog prvenstva u kuglanju. Praksa renomiranog proizvođača kuglačke opreme je da domaćinu svjetske kuglačke smotre, u ovom slučaju u Hrvatskom kuglačkom savezu pokloni opremu za opremanje kuglane. Riječ je o četiri kuglačke staze čija vrijednost prelazi pola milijuna kuna. Hrvatski kuglački savez u Botrazi je za mjestom gdje bi, nakon što prvenstvo završi, postavio navedene staze te ih u budućnosti koristio za pripremu kuglačke reprezentacije, odnosno traži mjesto budućeg kampa za pripremu hrvatskih reprezentativnih kuglačkih sekcija. Kandidat za to je i Lepoglava koju su, kako bi se upoznali s uvjetima i mogućnostima koje grad pruža, posjetili čelnici Hrvatskog kuglačkog saveza. Za postavljanje staza potreban je objekt po mogućnosti nov koji bi izgradila ili uredila lokalna zajednica. Uz to uvjet je da u blizini buduće kuglane postoje smješteni kapaciteti i sadržaj potrebni za pripremu kuglača. Idealno mjesto za postavljanje kuglačkih staza je kuglana koja bi se gradila u okviru budućeg Gresrut centra u Lepoglavi, u čijem je projektu izgradnja moderne kuglane. Taj se projekt planira realizirati uz pomoć fondova Europske unije i za njegovu je prijavu već pripremljena većina potrebne dokumentacije. Uz zadovoljavanje potrebnih uvjeta veliku ulogu u odabiru mjesta koje će dobiti kuglačke staze, odnosno postati kamp Hrvatske kuglačke reprezentacije, imat će ne baš dugi vremenski rokovi. Naime, objekt i prateći sadržaj treba će biti osigurani već u drugoj polovici iduće godine kada završava svjetsko kuglačko prvenstvo, a do tada teško da će započeti izgradnja sportskog centra u lepoglavi. Odluku o tome kome će od zasad poznatih kandidata lepoglavi o točcu Josip Dolu Sisku i Gospiću, hrvatski kuglački savez ponuditi kuglačke staze i priliku da postane kamp za pripremu hrvatskih kuglačkih reprezentacija znači se do kraja godine.